uspješno I ovdje lijep pokušaj u vremenima sa prethodnikom dinastitoli na postoju Bulata Europe Tomislava Ruhvićem. Među vama dvojicom očekuje pobjednica ove klase I ove skupine na današnjoj utrci. Ukoliko iđe premijer I danas ovdje, bit će mu, ako se ne varam, to deseta pobjeda ove sezone. Na evropskim stazama pobjedio je u Francuskoj, Austriji, Španjolskoj, Poljskoj, Italiji, Njemačkoj.